Ali kako GoPro. Pozdravio bi sve predstavnike izvođača, projektanta, nadzora na ovom gradilištu, sve kolege iz gradske uprave, pročelnike i ureda, mega ureda, odnosno ureda za obnovu i graditeljstvo, ureda za kulturu, stručne službe gradske uprave, ureda za upravljanje imovinom, svih oni koji su uključeni na ovom projektu. Ja bih samo malo kratko o povijesti, iako smo već pričali o ovom projektu. Ono što možda treba podsjetiti da je Gradska skupština krajem 2020. godine usvojila proračun u kojem je stajala prodaja ovog zemljišta. Znači, u 2021. godini je bio proračun prema kojem su se prihodi trebali ostvariti od prodaje ovog zemljišta, od prodaje zemljišta Gredelja i od prodaje zemljišta Zagrećanke u iznosu otprilike nekakvih 130 milijuna eura.